Sve strašno pozdravljam. Znam da ste pola deset, da sam čuo ovdje. Evo, dobili smo, hvala Bogu, napokon informaciju što se tiče raspuštanja Hrvatskog sabora. Ja bih rekao, kako se kod nas u Slavoniji kaže, što smo znali, to smo otpjevali ove 4 godine. Mislim da će ipak građani prepoznati one političke opcije koje su istinski radile za dobrobit hrvatskog naroda i davale prijedloge kako bi nam stanje u društvu bilo bolje nego što je sada. Znači, Hrvatska je u ovih 8 godina izgubila 300.000 stanovnika. Hrvatska je po indeksu korupcije iza jedne Ruande, iza jedne Kube. 30 ministara nam je smijenjeno zbog sumnje na korupciju ili zbog same korupcije. Hrvatska ima deficit državnog proračuna od 4 milijarde eura, 30 milijardi kuna, to nije imala od Domovinskog rata. Znači, Hrvatska je, nažalost, država gdje bez stranačke iskaznice HDZ-a ne možete riješiti ništa. Mi smo, i uvjeren sam da ćemo upravo koalicija Hrvatskih suverenista i Mosta biti jedno veliko iznenađenje izbora. Davali smo konkretne mjere za demografiju, konkretne mjere za povratak naših ljudi iz seljeništva, nažalost sve su vladajući odbili. Jedina smo politička opcija i koalicija koja je jasno bila protiv uvođenja eura, jer smatramo da je upravo posljedica ove inflacije zbog uvođenja eura u doba najveće gospodarske krize. Jedina smo bila politička opcija koja je jasno bila protiv covid terora koji se provodio nad hrvatskim građanima tijekom covid pandemije, gdje se suludo ljude držalo zatvorenima, naručivalo 19 milijuna doza cjepiva koje se sad baca i tako dalje. I jasno i glasno smo se borili protiv korupcije. Ono što je najbitnije, nek hrvatski građani samo razmisle žive li danas bolje nego prije 8 godina. Mogu li si danas sa svojom mirovinom od prosječnih 550 eura ili sa svojom plaćom od 1100 eura priuštiti više nego što su mogli prije 8 godina? Odgovor je ne mogu. I to je posljedica katastrofalne politike, što financijske, što gospodarske, koje je provodio HDZ u zadnjih 8 godina. Predlagali smo da se ukinu subvencije za sve one tvrtke, pravne osobe koje gule kožu hrvatskim građanima, koje love u mutome, neopravdano dižu cijene. Predlagali smo da se uvedu crne liste, da budu javno dostupne svima uoči centralnih dnevnika, a ne na nekim internet stranicama. Sve redom su to vladajući odbili i danas zato Hrvati žive drastično lošije nego što je to bilo prije 8 godina. Ja vjerujem da će ipak na kraju građani prepoznati, znači, tko se istinski borio za hrvatskog čovjeka i da će nagraditi one koji su ne samo bili najaktivniji u Hrvatskom saboru, a to su upravo naša dva kluba, Mosta i Hrvatskih suverenista, nego koji su i davali konkretne mjere za rješavanje konkretnih problema. Evo, otvoren sam za pitanje. Pa ja vjerujem da ovo nije završena priča, ja vjerujem da je ovo dobar kostur. Razgovaramo sa istaknutim pojedincima, ali ne bih, evo, stvarno izlazio u javnost sa našeg političkog spektra koji su nekompromitirani i ja se nadam i pozitivnim ishodima te priče, ali kostur je stvoren, to je onako najbitnije i sljedećih nekoliko dana kada bude javnosti predstavlja naš kandidat, ja vjerujem da će onda upravo ova koalicija imati svoj uzlet, jer realno gledajući u ovom trenutku, što imamo od ponuđenih kandidata? Imamo Andreja Plenkovića koji je zaštitnik korupcije, imamo Peđu Grbina koji je dobrim dijelom svoju vlastitu stranku uništio, ima tu aferu oko tih putnih troškova, imamo Sandru Benčić koja je bez ljutnje studirala 18 godina i mislim da će upravo kandidat za premijera Mosta i Hrvatskih suverenista biti najkvalitetniji kandidat i jedina alternativa trenutnoj vlasti. Jeste li već definirali kandidata za premijera vaše koalicije? Kandidat će biti iz redova Mosta, to je u ovom trenutku jasno. Razgovara se, odnosno razmišlja se od 3 imena, pa ćemo vidjeti uskoro koje bi ime bilo najkvalitetnije za samu kampanju i koje bi realno moglo, ajmo reći, pridobiti najveću potporu hrvatskih građana. Analitičari smatraju da jedan od
stvari, jedna od stvari koji mislim tako postići je nametnuti se na desnici kao oponent Evropi i ideje Europske unije. Ma ne može se on nametnuti na desnici, gledajte, on je najbolji primjer briselskog sluge i poslušnika, najbolji primjer. Znači, on znači nema nikakve veze sa desnicom. On se suprotstavlja europskom tužitelju i donosi zakon AP samo radi sebe osobno i radi ljudi koji su njemu najbliži. Jer se očigledno boji informacija koje bi mogli njega povezati, prvenstveno SMS poruka iz mobitela Josipa Rimac, koji sežu direktno prema njemu. Samo u tom trenutku se on suprotstavlja radi osobne sigurnosti, znači europskim institucijama, a što se tiče njegovog svjetonazora, on je, ja bih rekao, više lijevo-liberalni, a sigurno ne desno ili suverenistički, nema on nikakve veze sa ovakvim biračima koje, recimo, mi zastupamo, iako će vjerojatno u samoj kampanji pokušati malo skrenuti u desno kako bi se dodvorio tom desnom biračkom tijelu. Mislim da je ta situacija nemoguća. Imamo načelno dogovor sa Mostom da ćemo krucijalne stvari, a to je prvenstveno postizborne koalicije ili potpore određenim političkim opcijama, dogovarati zajedno. Mislim da je to onako fair i pošteno ako imate neku zajedničku koaliciju i da ćemo tako nastupati poslije izbora. Ali ja se ne bih iznenadio da upravo će mnogi vući predstavnike Mosta i Hrvatskih suverenista kako bi dali potporu našem kandidatskom premijeru. Ali nakon izbora je druga priča. Mi smo vidjeli, vi ste na prošli izbor išli sa domovinskim. Točno. Nakon izbora je druga priča, Most sigurno nije prihvatio HDZ-u, ali vi možda jesi. Gledajte, ne bi bilo fair ni pošteno, mi smo u startu rekli, znači imamo čvrst dogovor sa kolegama iz Mosta i dogovor je da nema potpore HDZ-u, niti da ćemo dozvoliti ići neke sulude kombinacije ideološke koje nama jednostavno nisu prihvatljive sa ekstremnom ljevicom. Tako da tu imamo jasan stav i tako ćemo nastupiti i u buduće. Mislim da onako imamo neki džentlmenski dogovor i toga ćemo se držati. Možete li biti na listi u vašoj izbornoj jedinici i hoćete li je predvoditi? Dogovor je da će petu izbornu jedinicu nositi Hrvatski suverenisti. To bi trebala biti moja malenkost.